Tema današnjega dana 12. zraka. Boja zlatna. Svrha usidravanje novog doba i Kristove svijesti. Hohan nepoznat. Opis 12. zraka je moć Kristove svijesti. To je mješavina svih 11 zraka s bijelom svjetlošću u obliku zlatnog svjetla Kristove svijesti. Sve u savršenoj ravnoteži i harmoniji za bilo koje vrijeme ili mjesto. To je najviša moć koja se može koristiti za integraciju principa vodenjaka u svom životu i svijetu. Jedina veća vibracija koja se može pristupiti ovdje u trećoj dimenziji zemlje je energija Mahatme, koja je poznata kao avatar sinteze.